da smo se okupili ovako velikom broju, a naravno sve zahvaljujući glavnom krivcu koji je meni s desne strane, gospodinu Kruni Pađelu. Na početku evo dozvolite mi da pozdravim zamjenicu gradonačelnika grada Đurđevca, gospođu Kristinu Benko-Markovića koja će ujedno otvoriti večerašnju izložbu. Isto tako pozdravljam gospođu Božicu Jelušić koja će govoriti o autoru i njegovom opusu. Naravno, Kruni veliki pozdrav, iako se ovih dana više puta dnevno pozdravljamo. Dakle, večerašnja izložba je posebna s toga što je ona prva izložba, samostalna izložba Krune u ovim galerijskim prostorima. No ja mogu reći da on nije gost u ovim galerijskim prostorima, nego da je domaćin. Da se on to osjeća kao doma. Zašto to govorim? Iz tog razloga što je već drugi niz godina on organizira foto izložbe, a svakako tu je najznačajniji podravski salon, međunarodni salon fotografije, čiji je on i pokretač. Isto tako u našim prostorima, zahvaljujući Kruni, gostovali su mnogi fotoklubovi iz raznih gradova, ne samo Hrvatske, nego i iz drugih zemalja. Tako smo imali priliku upoznati, sresti poznate autore. Isto tako i naši autori su, zahvaljujući toj suradnji, gostovali i u fotokino klubovima u tim gradovima. Dakle, došlo je do razmjene umjetničkih djela, fotografija, sklopila su se nova poznanstva, nova prijateljstva, a ono što je sigurno da je Đurđevac zasigurno dobio jedno važno mjesto na karti priznatih galerijskih prostora gdje se održavaju saloni umjetničke fotografije. Ja moram sada reći da kad Kruno više to neće moći raditi, budući da zadnje vrijeme nam nešto češće putuje izvan granica Hrvatske, da ne znam ko će zapravo to raditi. Zašto to govorim? Moram spomenuti i to što se često puta smetne s uma, a što je izuzetno važno. Kad se organizira jedna foto izložba, dakle vi posjetitelji, kad dođete, onda mislite, gle, pa prekrasna izložba, to je vrlo jednostavno staviti fotografije pod staklo i uživati ovim prekrasnim zaustavljenim trenucima. Međutim, to baš i nije tako, jer evo, imala sam priliku i čast vidjeti kako to izgleda. Naime, kad nije bilo CD-a, onda je to izgledalo tako da su sve fotografije pristizale na adresu fotokino kluba, pa je gospodin Hajdar, koji je kao predsjednik fotokino kluba Drava, zaprimao te fotografije, popisivao, evidentirao, razvrstavao po temama. Ja ću podsjetiti, podravski salon je imao dvije teme, slobodnu temu i temu voda. Dakle, nakon toga uslijedilo je žiriranje, pa je trebalo okupiti žiri. Naravno, on je osobito vodio brigu da to budu vrsni znalci iz područja filma i fotografije. Filma, što je njegova prva ili druga ljubav. Naime, sve to iziskivalo je puno truda, puno volje, a svakako i ljubavi. Naravno, ako nema ljubavi prema tome, vjerujte mi, to ne bi niti došlo do realizacije. Kad bi ga pitala kako treba pomoć, pustite, ja ću to najbolje sam. I zaista to je tako bilo i najbolje. Naravno, tehnička pomoć je uvijek bila i logistika, ali onaj najveći dio posla, zapravo najveći dio je odradio sam Kruno. Mi smo tamo u prvom salonu nekoliko fotografija upravo s tih priprema izložbi izložili, kako je to izgledalo. Vidjet ćete, tu je samo jedan mali djelić, kako Kruno tamo piše, popisuje za stolom,
kako žirira, pregledava fotografije i upravo ovdje gdje vi sada stojite, kad se priprema takva izložba, onda je zapravo sve to puno fotografije. Njegova ljubav prema fotografiji proizašla je naravno još prije puno godina, ali svakako treba spomenuti i ljubav prema filmu. Ne smijemo zaboraviti da je on dobitnik brojnih priznanja i u filmskom stvaralaštvu. Ja neću pričati o njegovom životopisu, to ćete u jednom segmentu pročitati ovom katalogu. Ovo je tek mali dio, to su samo crtice iz njegovog bogatog životopisa. Mislim da bi ovaj čovjek zaslužio jednu monografiju. Mi smo sukladno našim mogućnostima ipak ovaj jedan skromni katalog potisnuli. Kad govorimo o filmu, onda ću tu spomenuti onaj segment koji je meni zanimljiv, a upravo u tim nekim projektima sam i s njim surađivala. Prisjetit ću se 1999. godine, kada smo imali tri muzejske institucije, izložbu tradicijski obrti Koprivničko-križevačke županije, gdje su sudjelovali muzeji grada Koprivnice, Križevaca i mi. Tom prilikom mi smo krenule po terenu, podijelili smo poslove koje će što raditi od kustosica, a onda eto, meni je palo na pamet da bi posjećujući te ljude bilo zgodno to i zabilježiti. Tada sam evo to spomenula gospodinu Šabariću, tadašnjem ravnatelju, koji me podržao i uputio na čovjeka kojeg sam tada prvi put i upoznala. I zapravo bio mi je velika zagonetka i nisam ga poznavala. I onda kad smo krenuli, kad sam iznijela svoju ideju, zapravo sam otkrila u njemu velikog prijatelja, entuzijasta i zapravo sam shvatila da je to čovjek tog trenutka na tom mjestu najbolje ono što se moglo desiti i koji bi mogao to odraditi. Tako smo krenuli i do Bačvara, i do Užara, i do Licitara, kasnije Kruno još i Postolar obradio i tu je nastao još jedan niz filmova vrlo zanimljivih. Neki od tih filmova već su bili emitirani u našim prostorima, mi ćemo to činiti i dalje za nove naraštaje, a večeras ćete imati priliku vidjeti nešto što niste vidjeli nakon otvorenja izložbe. Morala sam to svakako spomenuti jer htjela sam naglasiti tu našu kontinuiranu suradnju i upravo tu njegovu ljubav prema filmu, a nadam se i prema fotografiji. Njegove fotografije zapravo odišu jednom posebnom suptilnošću i otkrivaju čovjeka koji je zaista zaljubljen u život. Tu ćemo naći i temu arhitekture, naći ćemo i naoko nevažne stvari, naoko nevažne motive. Naprimjer, sjetila sam se onih klencerica pred toaletom ili opet one žene u Bosni koja ovoga u jednom zamahu prestire svoj veš. Dakle, taj trenutak je vrlo bitan. Nadalje, priroda koja je prekrasna, očaravajuća, tema stari grad, tema koja vječito zaokuplja sve nas. Stari grad koji je dobio, evo nama u pozadini ovaj stari grad koji je dobio jednu nagradu. Koreja. U Koreji, da. Ja sam zaboravio. Bilo je puno nagrade, je li tako? Nije, zaboravio mi inače. Dakle, nije samo usmjeren prema jednoj temi, nego zapravo prema cijelom životu. Život je taj koji ga pokreće. Upravo ta neposrednost, iskrenost, ocrtava Krunu kao jednog običnog čovjeka koji će vam uvijek biti na dohvat ruke, uvijek će vam reći ono što misli i nikad neće biti zlonamjeran,
uvijek mu se možete vratiti. Eto, mene je i ova izložba jako veselila kad se radila i kad se pripremala i jako sam sretna da je konačno Krunlo dočekalo da njegove fotografije nađu mjesto u ovim prostorima, kao što su našle i fotografije mjesto u ovim prostorima, fotografa koji su ovdje sa nama, gospođa Božica Reginović, gospodin Željko Car, Mato Zema, ne znam je li imao samostalno, gospodin Josip Tomica. Dakle, po tome vidimo da je fotografija zauzima važno mjesto isto tako u predstavljanju našeg likovnog sadržaja i zahvaljujući Krunli mogu reći da je ona zapravo dobila jedan određeni status u našim galerijskim prostorima i učinila ih prepoznatljivima. Eto, ja Krunli zahvaljujem što nas je počastio ovom prekrasnom izložbom uz dan grada, a sada evo i zamolila našu Božicu da se osvrne na Krunlu, odnosno na njegov stvaralaštvo. Božice, izvolite. Hvala lijepa. Nešto mi pada na pamet da sam htjela jednom riječju opisati Krunhajlera, riječu koja bi ga ilustrirala u totalitetu, u cjelini njegove osobnosti. Pritom su mi padale na pamet vrlo različite riječi, primjerice planer, globetrotter, kosmopolit, prijatelj, fotograf, umjetnik. A nekako mi se činilo da nijedna od njih ne izražava taj dubinski totalitet o kome govorimo. Pa mi je pala na pamet riječ animator. Doista držim da je Krunhajler jedan unikatni primjerak animatora. Anima, kao što znate, na latinskom znači duša. Animator je onaj čovjek koji druge ljude motivira i upućuje na polju duševnosti, koji potiče njihovu duševnost, pomaže joj da se razvije, pomaže joj da dođe do svoje punine, do svog holističkog opsega. Zaista Kruna pravi pravcati animator. Čovjek koji ima moć da u različitim skupinama od djece, srednje dobi, od zrele dobi, od invalida, do vrlo osjetljivih i problematičnih ponekad umjetnika, proširi tu svoju, taj svoj impuls animatorski da ljude uputi prema nekom cilju. Ili da ljudima dade ono što je zapravo najdragocijenije u životu i od čega se kompletna umjetnost sastoji. Jedino što od umjetnosti možete očekivati i što vas nikad neće iznevjeriti, to je doživljaj. Kruno ima osobnih doživljaja, kao što je Edita rekla, veoma mnogo, jer ima jednu bogatu faktičku biografiju. Dakle, u riječi animator su i sve ove prethodne njegove kvalifikacije, kvalifikativi, koji su mi padali na pamet. On je šarmer, zahvaljujući svome šarmu, uspjeva doći nekako do tih ljudi, uspjeva naći riječnik, kojim će djelovati, metode, kako će ljude potaknuti, kako će ih ako ništa drugo uznemiriti time što svaki dan može sjediti pred nekom, jel te molim vas, kancelarijom. Ali ne antišambrirajući u svoju korist, nego podsjećajući čovjeka da mu je nedavno napisao jedno 25 ideja, od kojih je barem 5 dovoljno jako i dovoljno interesantno da bi se imalo u gotovoj sredini ostvariti. Dakle, on ima upornost, zna da se izboriti sa svojim idejom. On je kozmopolit. Nema, dakle, onih ograda, samo moje, samo naše gnojišće i bunjišće, a sve izvan toga ne vredi ništa. Nema tu negatorsku crtu koju ponekad samo pokazujemo i, naravno, budući su predrasude jedan užasni korov, od tog korova svi istradali. Kruna uopće nema taj nagib, samo moje, samo naše, samo lokalno, sve ovo ne vredi. Zato što ga je život učinio takovim da je morao biti otvoren za ljude, za situacije,
da je morao preživjeti, a možeš preživjeti ako si savršeno prilagodljiv, što on zapravo jest. Hoćemo ponovo u jedno područje primijenjene psihologije, pa ćemo kazati da ljudsko biće ima tri osnovne karakteristike koje ga drže na vrhu piramide postojanja. Čovjek je homo viator, onaj koji je u neprestanom pokretu i u neprestanom kretanju. I to ste također lijepo naglasili u svezi gospodina Heidegera. Druga karakteristika je čovjek je homo faber. Čovjek je, dakle, kovač. Kovač svoje sreće, svoje sudbine, materijalnog svijeta, materijalnih dobara koje stvara. I tu je Pruno uspješan. Pruno može uzgajati ovce, obrezivati vinograd, prskati voćke, održavati aničin vrt, ali može i na nekim suptilnim razinama stvarati uspomene, nizati umjetničke projekte, sortirati građu, baviti se traganjem za svojim korijenima, pisati što više. Dakle, može biti homo faber na oba područja, na području materijalnih dobara i na području duhovnih dobara. I konačno, ono treće, često zaboravljeno i zanemarivano, a možda ipak najvažnije, čovjek je homo ludens. Čovjek je onaj koji se igra, koji se odvara i igra. Rezultati, produkti njegove igre su kompletna umjetnost. To su građevine, to su čudni i naizgled nepotrebni objekti koji izazivaju naše divljenje. Čovjek gradi stvari koje naizgled nemaju nikakvu svrhu, ali su zadivljujuće. I to je napravio taj treći, taj homo ludens, čovjek koji se igra kroz cijelu svoju povijest. Onaj koji je izmislio kotač, onaj koji je izmislio polugu, onaj koji je izmislio sve strojeve, sve oblike, to je učinio homo ludens. Homo viator, homo faber, homo ludens, sjedinili su se vrlo lijepo u Pruni Heidegeru. To je, na našu sreću, za jedan od svojih zavičaja izabrao i potrebno. Dotakli smo se, dakle, jednog vrlo osvjetljivog pojma. Jesu li zavičajnici samo ljudi koji su ovdje ponikli, koji imaju pradjedove, djedove, očeve, majke, širu i užu rodbinu, koji ovdje imaju grobno mjesto itd. Ili su zavičajnici i oni koji su stekli pravo na zavičaj? Primjerice, kako je Heidegger proslavio Podravinu, kako je on zavolio Dravu, kako je on našao te džepove za kutke prostora koji bi možda ostali skriveni, anonimni, nepokazani našem oku, to je već dovoljno, već je to dovoljno da mu dade počasnu zavičajnost i da kažemo da je on i Podravac. Jer ove fotografije, konačno, nastale su iz ljubavi. Svijet koji je viđen lijepo je mogao nastati samo iz ljubavi, ne iz oponiranja, ne iz negacije. To je svijet kojeg voljno pritvrđujemo, kojega volimo i zato ga vidimo lijepo. Zato je tu i Drava, i Bilogora, i livade, i ljudi konačno. Premalo je možda ljudi na ovim fotografijama, ali to je već jedan fini umjetnički izbor i dosta sužen za ovu prigodu. Valjalo bi pokazati kako Krunino oko bilježi i situacije, i pejzažne segmente, i ljude. Dakle, u ovom pregovoru, koji sam mislim napisala ptičim perom, jer je samo letio, zar ne Kruno da je nastao dan i pol od našeg dogovora? Uopće mi nije bilo teško pisati o Kruni Heidegeru, jer ja već imam neko mišljenje o Pruni Heidegeru. Ja već toliko puta u svom životu razmišljam o njemu i o njegovom radu i o fenomenu njegovom i o tome kako je on lokalna legenda. Ne, meni posve jednostavno te misli složiti na hrpu. To sam dakle rekla, a to ćete vidjeti i to je zaključno. Kao ključ za ovu izložbu postoje dvije vrste fotografija kod Prune Heidegera, grubo je tako kazano. Prve su spontane, kad on osjeti trenutak, registrira trenutak i ne razmišlja kako mu će priču taj trenutak razviti u oku, umu i duši gledatelja. To je ova fotografija iza nas,
ovaj stari grad. To je nastalo na jedan anegdotalno zanimljiv način, da je Kruno boraveći negdje u Bilogori primijetio ogroman oblak koji ide prema Đurđevcu, napustio svoje društvo, sjeo u auto i dakle vrtoglavio do ove pozicije starog grada, da bi u određenom trenutku uhvatio ovaj fenomen apokaliptično, ovo svjetlo, nekako čudno, gdje se bjelina ističe i vred. Dakle, momenat pun simbolike, trebalo je trčati za oblakom, uhvatiti oblak i okinuti. To je sve, zar ne, to je jednostavno. Druge su fotografije analitičke, komponirane. To je kad dođete pred prizor, vidite u njemu nešto iznimno i u vašem oku iskomponirate fotografiju, dakle kao što umjetnik čini kompoziciju, prvi plan, drugi plan, bitno, nebitno, detalj kao ključ cjeline i to su analitičke fotografije. Vaš bi zadatak naravno bio da jednim pažljivim ophodom i jednim pažljivim pogledom, jer konačno fotografija se dovršava u oku gledatelja, kao što se i pjesma ili bilo što drugo dovršava u srcu onoga koji čita, da vi dovršite fotografije jednim pažljivim razgledom i da ih naravno vaš um prirodno selektira u one koje su fotografije sretnog trenutka i one koje su fotografije, dakle, vrlo artističke, koje su nastale kao rezultat jedne slikarske opažajnosti, jedne uvijek budne fantazije njegove, a kako bi on to rekao, mislim vrlo skromno, ja nisam ni sam znao da sam to tako dobro naslikao, ja sam to saznao tek kad sam pročitao vaš predlog. Ja pak mislim da je on to naravno vrlo dobro znao, jer živjeti u umjetnosti, živjeti svakim trenom u umjetnosti, znači apsolutno razviti svijest o onome što radiš i budnost za trenutak. Da ti nijedan veliki trenutak ne promakne i tu svijest o onome što radiš i što želiš napraviti. E vidim da je njegovo bogato životno iskustvo poslužilo tome da mu te obje stvari uspijevaju. Ne želeći vas zapravo zamarati, ja ću još samo jednu pjesmu pročitati, jer kad bi sad krenuli u povijest naših osobnih odnosa sa Heidlerom, svak od nas bi znao ispričati neku priču, neku anegdotu. Osim što nam je dao doživljaj preko tih svojih fotografija, on nam je dao i te sretne trenutke druženja. Može se reći da se već upisao u vječnost. Svako će se od nas uvijek moći sjetiti nekog specifičnog izdvojenog trenutka sa Heidlerom. Jer on se ne druži površno. On se druži tako da on se totalno dade. U onom trenutku ste s njim i znate da je on vaš prijatelj, da on vjeruje i da je on knjiga koju on dopušta da pročitate do zadnjega slova. Eto, hvala mu što postoji. Hvala mu što je prihvatio našu zavičajnost, što se upisao u naše zavičajnike. Hvala mu za sve animacije koje je učinio na zemljovidu, onom zemljovidu Podravine. Vjerojatno ni ne očekuje nagrade, bilo kakve. Pravi istinski umjetnik već je nagrađen onim što mu je dano da prenese drugi ljudi. Hvala i vama što ste mu došli. Ja sam vas neke od vas animirala danas i naredila da se postrojite ovdje, da Kruno legenda ima dostojnu pažnju, a ja ću mu evo još malo samo darovati ono što on zapravo ima, to je smisao za veliko i malo. Moja se pjesma zove Veliko i malo, vječnost i trenutak. Veliko je malo, a sitno je bitno. Od sitnih se stvari sastoji naš svijet. Srce bira ono što je nepobitno, vjetar i lektira, suncosjajni cvijet. Velike te stvari čude i zaplaše, čovječanstvo, svemir, patnja, problem zla. Zbog toga tih puta ljudskom biću paše, adresa za koju malo drugih zna. Svi zadaci teški, teme glavobolne, otkriti ne mogu formulu za sreću. Tek sitice neke, neznatne i skromne, tmuran dan u bjesak duge prepreću. Meni treba samo grcat u tom smijegu, šala kroz svaki kad prođe trenutak.
Ne vidim u tome ništa na ovom grijehu, što bi da mu poji uvijek isti grijeh. Veliko je tuđe, naše sitno biće, lijepa riječ u danu, zvijezdan trag u noći, računaj sa nama, imat ćeš pokriće za tu dugu vječnost što tek ima doći. Pozdravljam sve, evo, u ime gradonačelnika grada Đurđevca, Južnog grada, naravno i u svoje osobno ime. Ne biste vjerovali, ali gospodin Bruno Heidler i ja se poznajemo već dugim izgodima, tako? Da, biste ovako. Od malena, evo konačno jedne lijepe i javne ovako prilike da vam zahvalim na vašem nesebičnom radu za Đurđevac, za njezine žitelje, za njezine udruge, za njezine manifestacije koje pratite, dokumentaristički, puno fotografija koje su, dakle, osim u albumima, evo, spomenut ću Kuda Petar Preradović, koja ga stvarno godinama pratite i tu su Đurđevčice i ostali udruge i manifestacija grada Đurđevca, evo, moram reći da na mnogo koncerata koje ste nas pratili i ono vaše fotografije, služimo se njima, opet u ovakvom jednom biografskom smislu kada je to potrebno poslati određenu fotografiju koja će prezentirati posebno grad Đurđevac, jer na svakoj drugoj ili trećoj je evo, naš stari grad kao simbol grada. Evo još jednom, ispred grada Đurđevca vam javno čestitam na ovakvom jednom ostvarenju i još jednom želim zahvaliti što ste odabrali Podrav i kao vaš drugi dom. Čestitam. Sad će gospođa Edita dat meni riječ, ja ne znam šta da kaže. Pa zna. Vidit ćemo. Ova slika meni iza leđa bi trebala biti moja pristupnica Đurđevcu da prestane biti već jedan put do Pepenac. Međutim, kao što je gospođa Jelišić rekla, živio sam u mnogo gradova i mjesta i nekoliko država i imam iskustvo svugdje i uvijek bio do Pepenac, samo sa drugim imenom. Ali isti odnos je bio. Nigdje ne vole do Pepence, jer do Pepenci donose nešto novo, nešto izmišljaju, nešto nameću. Pogotovo u zadnje vremena dolaze neki dotrpenci koji zajedno su neke stavili na koje ne pristajemo, ali demokracija je takva pa se i to mora pretrpiti. Hvala vam što ste došli i svoje vrijeme poklonili i hvala vam što vam se ovo sviđa jer su mnogi od vas mi čestitali. I nema nakon ova tri govora koja sam čuo, ja sam ne znam više šta bih rekao, moram se zahvaliti kolegi kuharu iz Čakovca koji je izvršio izbor fotografija i postavu za rame i prijatelj Tasotiju koji je isto pomagao uz ove kolege iz Granjeva. Ako možete uživati, to ne uživajte, ako imate takve zime dovesti, ja ne znam da li ništa reći. Bolje nam neca ženje i neca. Ima jedna fina kafanica tu na tržnici, idem se oporaviti. Nemojte nam otići, evo pozivamo vas da sjednete u zavičajni fundus i tamo ćemo pogledati odabrane filmove.